radijallahu anhu u razgovoru, u konsultacijama sa svojim suvremenicima, prijateljima, a poslanikovim ashabima, tako je odlučio da kalendar naš započne godine brojati od hidžre. Znao je on i znali su oni s kojima on se konsultuje da je taj događaj izuzetan. I upravo ga zato odrediše početkom našega kalendara kako bismo ga se mi svake godine sjećali. I da kako iz njega crpili pouke. Pouke hidžre, braćo i sestre, su nove svake godine, svježe, krajnje aktuelne. Zašto? Zato što poslanikova hidžra i njegovih ashaba radijallahu anhum nije bila bijeg, već zapamtite, put u bolje i više. Oni su mogli nastaviti vjerovati istina pod pritiskom i s ograničenjima i u Meki, ali Islam je zahtijevao i više i bolje. A tog nije moglo biti bez hidžre. Taj put u bolje, put hidžre, poslanik Muhammed alejhi selam započinje susretima sa stanovnicima Jesriba na Akabi. Iz historije Islama znamo da je tih susreta bilo 3. Tu su jesribski stanovnici vjeru prihvatili, Allaha i poslanika povjerovali, kelime i šehadet svjedočili i, što je vrlo važno, zavjetovali se da će, kad je u pitanju Islam, njegov prosperitet, napredak, širenje, biti spremni na svaku žrtvu. Ubadet ibn Samit radijallahu anhu nam pripovijeda na šta su se zakleli stanovnici Jesriba poslaniku na Akabi. Veli, zavjetovali smo se na pokornost u pogledu rata, na poslušnost i bespogovornost Allahu i poslaniku njegovu i u muci i u rahatu. Zavjetovali smo se na nesebičnost i da nikome nećemo uskraćivati njegovo pravo i zavjetovali smo se da ćemo svugdje i uvijek govoriti istinu i da, kad je u pitanju naša vjera, kad je u pitanju stvoritelj naš, mi se ničijeg prigovora nećemo plašiti da to promovišemo. Braćo i sestre, muslimanu svakom je zadaća da teži tom boljem i da teži tom više. Zadaća nam je da se borimo i nastojimo da je uvijek više dobra u našem okruženju i da nam je bolja popudbina za ahiret. A taj put u bolje i više, zapamtite, svima je isti. Nama je taj put isti, kao onaj kojim je išao poslanik i ashabi njegovi. To je dakle put kojim su išli ashabi, a na čelu im bijaše ko? Poslanik. Allah dželešanuhu nam u Kur'anu kazuje o ovom događaju koji je bio prvi korak poslanikove hidžre, prvi korak u bolje i više. Lekad radijallahu anil mu'minine iz yubai'uneke tahte šeđere. Kaže uzvišeni Allah je zadovoljan onim vjernicima koji su ti se pod stablom na vjernost zakleli.
Allah zna šta je u srcima njihovim. Spustio je na njih mir, smirenost i obećao im pobjedu skoru. Te pobjede, braće i sestre, nema bez žrtve. Samo je jedan put koji vodi toj pobjedi. To je put kojim su krenuli jesribski stanovnici, zaklinjući se poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem na Akabi pod stablom na vjernost. I evo nas, u prvim satima, u prvome danu nove 1437. hidžretske godine, evociramo uspomene na veliki događaj. Na događaj s kojim započinje kalendar naš. Znamo da drugog puta ka uspjehu nema i zato se večeras mi ovdje okupljeni zavjetujemo poslaniku na vjernost u pogledu rata. Zavjetujemo se da ćemo biti odlučni i stameni ratnici protiv prohtjeva i nagola u nama koji nas žele izvesti iz okvira naše vjere, izvan granica šerijata od gospodara svjetova ljudima dato. Taj neprijatelj, braćo, naš i brojan je i opasan. On dovodi u pitanje naš opstanak i dovodi u pitanje opstanak naše zemlje. Zato se mi zavjetujemo, poslaniče, tebi, da ćemo biti odlučni ratnici protiv svega što ugrožava naš opstanak ovdje. Odlučno ćemo se suprotstaviti neradu i ljenosti. Odlučno ćemo se suprotstaviti nepoštenju i neiskrenosti. Ratovat ćemo, poslaniče, protiv korupcije i mita. Suprotstavit ćemo se imenovanju ljudi na značajne funkcije po podobnosti, a ne sposobnosti. Sve to je naš neprijatelj. Sve to ugrožava naš opstanak ovdje. Mi se, poslaniče, zavjetujemo da ćemo biti stamena koraka u ratu protiv ovoga što ugrožava naš opstanak, jer smo svjesni da hidžra nije bijeg. I mi nikad, kao sljedbenici tvoji, poslaniče, ne okrećemo problemu leđa, već mu idemo u susret. Idemo se s njim uhvatiti u koštac, idemo ga riješiti. Hidžra je put u bolje i više. A ako ne budemo stameni i odlučni ratnici protiv svega što dovodi u pitanje naš opstanak, nema nama ni boljeg života, ni više države, kojoj je obaveza da nas štiti i na okupu drži. A sjetit ćemo se. Hidžra, poslanikova hidžra iz Meke u Medinu, bilo je koračanje ka sigurnoj državi koja će garantovati sigurnost, bezbjednost i prosperitet ummetu. U prvim satima nove hidžretske 1437. tebi, poslaniče, ruke pružamo. I zavjetujemo ti se na poslušnost i pokornost. I kad nam je lahko, i kad nam je teško, i u muci, i u rahatluku, jer hidžra nije bijeg. Ona je put u bolje i više. I upravo je to bolje ona donijela muslimanima. Iz Mekteba znamo da se prva džamija u islamu gradila na putu hidžre, je li tako? Prvi ezan proučen je u Medini, prva džuma klanjana tamo gdje je poslanik sa sahabima stigao čineći hidžru. I ezan, i džamija, i džuma
upravo nas zovu pokornosti Allahu Đelešanuhu, poslušnosti njemu svevišnjem i opominju nas da nam nema spasa ako krenemo drugim putem. Samo na tom putu je čovjek na ovom svijetu sretan, a na budućem svijetu spašen. Vjernik koji želi nagradu muhadžira, on se uvijek. I kad mu je to teško i kad je lagodno grijehu suprotstavlja, jer ko je muhadžir nakon što je poslanik Muhammed alejhiselam sa ashabima učinio hidžru iz Mekke u Medinu? Kažu ashabi, išli smo pitati, a iše šta o hidžri posle poslanikove hidže, a ona kaže, nema hidžre posle hidže. Tako nas je poučio poslanik. Ali ko je danas muhadžir? El muhadžiru men heđere mane Allahu an. Muhadžir je onaj koji ostavi ono što je Allah započeo. Vjernik koji želi nagradu muhadžira, on se grijehu suprotstavlja. Kako bi muhadžir, vjernik koji želi nagradu muhadžira, on seđdi hiti, seđdi žuri. Kako bi u pokornosti Allahu Đelešanuhu živio svjestan da je svaki drugi put promašan. I vi ste sigurno čitali. To je dosta stara informacija, jer je star problem. Traje već skoro 70 godina taj problem palestinskog pitanja u svijetu. Pa kažu da je neki analitičar tih događaja na Bliskom istoku otprilike ovako rekao. Kada ovih muslimana bude na sabahu u džamiji koliko na džumi, pobijedit će nas. Ja nešto mislim da je ovo vjerovatno istina. Jer na šta je spreman? Na kakvu je žrtvu spreman čovjek koji nije spreman od svoga sna žrtvovati pola sahata kako bi sećdom Allahu Đelešanuhu zahvalio za zdravlje i blagodati neizmjene. Na kakvu je žrtvu spreman? Šta je spreman žrtvovati? Ako nije spreman žrtvovati svoga sna pola sata. Šta je hidžra? Hidžra je braćo put u godinu više. Taj put poslanik i jestivski stanovnici i ashabi poslanikovi započinju gdje? Zavjetom poslaniku na Makabi. I zaklinju se da će biti poslušni i pokorni i kad pada kiša i kad sija sunce. Da će abdestiti i kad je vani -10 i kad je ugodno abdestiti na +30. Da će biti pokorni i u lahkoći i u teškoći. I u muci i u rahatluku. Jer nema nam bez pokornosti Allahu Đelešanuhu ni boljeg života, ni sigurnijeg društva, ni ponosnoga umeta. U prvim satima nove 1437. godine poslanične zavjetuje se na nesebičnost. Vjernik se, braćo, nesebično daje na putu istine, jer zna da dunjaluk, taj dunjaluk, ma koliko bio sladak, ma koliko bio lijep, ne traje vječno. Dunjaluk je samo dionica na putu čovjekovom u vječnost. Inače, da kako da to znate, da se ljudski život dijeli u nekoliko faza, etapa. Jedna je dunjalučki život. Najvjerovatnije, najkraća. Pa onda dođe zagrobni, pa vječnost. Svaka sljedeća zavisi od onoga kako ovdje odaberemo živjeti. Koju stazu ovdje izaberemo. Znate, da poslanik kaže da mezar, na primjer, naš može biti bašta od dženevskih bašći, može biti provalija od džehennemskih provalija. Šta će biti tvoj mezar? To Allaha mi ne zavisi ni od toga osim od tebe. Može biti bašta ako u njega sadiš cvijeće.
A sadiš cvijeća ako klanjaš, ako postiš, ako lijepo s ljudima obhodiš, ako si dobar s komšijama, ako ti je stalo da djecu odgojiš, može biti provalija. Ti odaberi. Vjernik se bespoštedno, nesebično daje na putu istine, jer zna da od dunjaluka će imati samo to što dadne, a sve što sad od dunjaluka posjeduješ, to neće. Jer, kako to volim kazati, svima nama će doći dan kad neće biti važno šta smo imali, već šta smo radili. Svima nama će doći dan kad neće biti važno koliko smo, već kako smo živjeli. Znate, iz perspektive kabura, iz perspektive ahireta, sve jedno je što živio 35 i 75 godina. Suštinsko pitanje će biti kako si živio. Zato je važno da ne odgađamo činjenje dobrih djela. Pjesnik kaže, ma koliko hlapio za životom, čovjeku se roka dati neće, kad mu poziv za smrt dođe. I zato se vjernik nesebično daje. Šta daje? Daje ono što ima. Imaš lijepu riječ. Daj je, ona je sadaka. Imaš osmijeh kad se susreteš s bratom muslimanom. Daj ga, on je sadaka. Imaš vremena i snage da pomogneš svome bratu. Pomozi, to je islam. Imaš vremena i snage da pomogneš džemat, zajednicu. Pomozi, to je islam. Znate kako kaže poslanik? Draže je da izađem pomoći bratu u potrebi, nego da mjesec dana provedem u džamiji u itikafu. Hidžra, braćo, nije bijeg. Ona je put u bolje i više. I zato je ovo trenutak kad se poslaniku zavjetujemo da ćemo se mijenjati i bespoštedno, nesebično se davati na putu dobra svjesni. Svjesni? Da od dunjaluka s nama će samo ono što budemo radili. Kako kaže Gazali u maloj knjižici Ejuhel Veled, u razgovoru Hatemul Esama, jednog učitelja El-Belkija, kaže učitelju, naučio sam da svaki čovjek u životu ima prijatelja. Ali sam, posmatrajući život oko sebe, vidio da te svi prijatelji napuste kad ti je prijatelj najpotrebniji. Pa sam sebi za prijatelja odabrao onoga koji me neće napustiti kad me svi drugi napuste. A to su dobra djela. Svi kad se s kabura vrati, samo će mi djela prijatelj biti. Pa tamo onda poslanik u jednom hadisu objašnjava, kaže, kad kaburski azab krene prema čovjeku tek ukopanom s glave, nama će reći stani, ja ga branim. Kad krene s nogu, post će izaći i reći, stani, nema ti prolaza, ja ga branim. S desne strane kad pođe, branit će ga dobročinstvo prema roditeljima, s lijeve nešto drugo, dobro djelo. I zato, poslaniče, ti se zavjetujemo večeras, da ćemo svugdje i uvijek nastojati činiti dobro djelo. U prvim satima nove 1437. godine prilika je da se poslaniku zavjetujemo da ničije nikada pravo nećemo oduzimati. Čujte, jednako nam je važno. Jednako važno, neću reći važnije. Jednako važno da se zavjetujemo da nikome nećemo dopustiti da ugrožava naše pravo. Da nam oduzima pravo da živimo ovdje rahat i budemo ono što jesmo. Šta je hidžra? To je put u bolje. To bolje. To bolje. Imaju pravo imati i naši povratnici u Kotorskom. I u Novoj Kasabi. I u Vrbanjcima.
i svugdje gdje im se uskraćuje jezik svoj zvati imenom svojim. Gdje je ta naša država da zaštiti to pravo čovjeka da se osjeća onim što jest i to slobodno živi? Gdje su te silne nevladine organizacije koje pare od naših poreza troše da nas sakupe, da svi mi u jedan glas viknemo, naš jezik se zove bosanski. Ja znam i vi znate da bi ovo što nam uskraćuje da jezik zovemo njegovim imenom volio da se ja zovem Ivan. On bi volio da se ja zovem Marko, ali ja sam Muhammed. Ja sam Mustafa. Ja sam Ramo. Hatidža i Fatima, tako se zovem. Tako je i tako će ostati. Jer mi smo se poslaniku pod starom zavjetovali. A oni koji su se zavjetovali, Allah Đelešanu kaže da je on s njima zadovoljan. Mi dakle idemo putem kojim je Allah Đelešanu zadovoljan. Drugog puta nećemo. A drugog jezika i identiteta nemamo. I zato se, poslaniče, zavjetujemo tebi. Nikada nećemo dopustiti da ugrožava naše pravo, ali ti se i zavjetujemo da mi, sljedbenici tvoji, poslaniče, ničije pravo nećemo ugrožavati. Jer je temeljna odrednica vjere naše vladi prave. Nema prisile. Prvi sati nove 1437. hidžretske zavjetujemo se poslaniku da ćemo svugdje i uvijek govoriti istinu i da se ničijeg prijekora, prigovora kad je u pitanju naša vjera nećemo plašiti. O našoj vjeri ćemo govoriti i istu živjeti kako bismo Allahovo Đelešanuhu zadovoljstvo zaslužili. Mi ćemo, braću, upamtiti, o našoj vjeri svugdje govoriti, ali kojim jezikom? Kojim jezikom ćemo govoriti? Braćo, da bi taj naš govor o našoj vjeri bio istini, autentičan i svima razumljiv, mi o našoj vjeri moramo govoriti djelom. Prije 5-6 godina kod mene u džemat došao jedan Luksemburac, primio islam. Mlađi čovjek, inženjer, pismen, obrazovan. I sakupim ja omladine, 100 knjiga i on govori zašto je primio islam i prenese svoja iskustva na njih. Kad je završio, pita ga jedan dječak, šta da mi, kaže, govorimo kršćanima, Srbima, Hrvatima, kad ih susretnemo o našoj vjeri? Znate šta je rekao? Nemoj govoriti ništa. Živi. Ništa nemoj govoriti. Treba da životom svojim pokažeš ljepotu vjeri. Da se drugi tebi divi i poželi biti to što ti jesi. A ne mi. Mi se sturismo pričajući, a avlije nam ne urede. Mi se sturismo pričajući o našoj vjeri, a brat rođeni s bratom ne govori. Radi čega? Radi međi. Znate šta je rekao poslanik? Vladate nafesu ti šeji i nemdu manu gade za vami. Nemojte se ba svađati radi onoga što ste jedan postavili. Mi se slonismo pričajući o našoj vjeri, kazujući kako je to savršena vjera, konačna riječ Božja, što jest istina. Ali nismo autentični. Ljudi nam ne vjeruju zato što vide da mi te riječi ne živimo, ne slijedimo. Poslaniče, zavjetujemo se da ćemo govoriti istinu svugdje i uvijek, a posebno tamo gdje je najpotrebnije. Znate gdje? Čovjek u vratu svom djeci. A ne kad ode od nas i ne njemu iza leđa i ne ogovarati ga.
već mu u lice istinu reći. Jer onaj koji želi nagradu muhadžira, on voli istinu. Ko je s poslanikom u peći? Sanije Sneg. Ko? Esidik. A šta je to Esidik? Onaj koji šta? Voli istinu, koji uvijek na strani istinu. Vjernik koji želi nagradu muhadžira, on želi istinu. On želi istinu o sebi. Nije ti dobro to što radiš. Nije ti lijepo to što govoriš. Da čuješ te riječi, ljutiš ti se na onoga koji ti je rekao. Kao vjernik, ne. Jer naša hidžra je put na kojem se mijenjamo, a to je put koji vodi u bolje i više. Molim